Ako želite da vidite savršene fotografije hrane ili pak da preuzmete proverene originalne recepte, onda će vam upoznavanje sa mojom današnjom gošćom itekako značiti. Pogotovo ako nikada niste probali kineske palačinke sa mladim lukom ili možda integralne galete sa kruškama. Ako pričamo o domaćinskim jednostavnim receptima i zaista fantastičnim fotografijama, možda najboljim fotografijama u našem food blogging svetu, onda pričamo o Milkici Crevar Sakač. Dobar dan, dobrodošla u moju emisiju. Bolje te našla, Sloba. Pa kako si, Milkice? Nismo se prevideli 100 godina. Pa boga mi, dugo. Boga mi 100 godina. Jeste. Ono što je bitno da kažemo jeste da ako niste do sada posetili Mimis Kingdom, to je blog Milkice Crevar Sakač, onda to obavezno posetite zato što ćete videti ludilo od fotografija. Ali ja se stvarno ne šalim. Dakle, šta je sad postalo primarno? Hrana ili fotografija? Pa to je kombinacija, kako da kažem, ali ja prvenstveno želim da budem food fotograf. I to je ono što imam i saradnju sa brendovima, u tome uživam, u tome se najviše razvijam. Naravno, pošto sam fotograf hrane, onda je tu i hrana. Onda je tu i hrana, ali ono što je jako karakteristično za tvoju hranu jeste da je stvarno jednostavna, da ti postupno objasniš na svom blogu šta, kako, ovo, ono i sve je pristupačno. Zato što si ti nekako meni odlika nečeg što je domaćinski. Jer si sa Korduna, jel tako? I imaš svoju baštu gde gajiš divne neke stvari koje koristiš u svojim receptima. Jeste, pa hvala ti na tome. Mislim, ja stvarno prvo smatram da sva ta nazovi fancy hrana ima naše zamene koje su podjednako zdrave, podjednako ukusne i nema potrebe. Mislim, ne kažem da neću i ni ja probati, ne znam, čiju i ostalo. Čiju ili sve ostalo hoću i imam po neki recept čak sa tim, ali u suštini mi imamo dovoljan raspon namirnica i uvek se kaže da na svačim podneblju raste ona hrana koja je tom stanovništvu najpogodnija, potrebna i nema potrebe. Ma evo ti ga 5 za to. Ja volim tu vrstu kuvanja. E, dobro, sa sve bre. Dobro, današnji prvi recept koji pripremam sa Milkicom jeste u stvari galete. Jedan francuski specijalitet. Mi ćemo ga praviti na malo drugačiji način, neće biti baš za jedan zalogaj, za recimo 2-3 zalogaja, ali manje galete. I to su u principu u pitanju galete sa kruškama, je li tako? Da, ali ja bih tu voljela da napomenem da one mogu da se prave sa bilo kojim voćem. Ja sam ih pravila... S čim sve? Šta god je u sezoni, znači pravila sam sa breskvama preko leta, sa malinama, sa kruškama, jabukama, one su... Šta god? Jer je to testo veoma zgodno, veoma onako lako za rad, jako je ukusno. Jasno. I podnosi bilo koje voće. Jasno. Hoćemo polako da krenemo. Ono što je interesantno, ovo su integralne galete, dakle koristit ćemo integralno brašno. Jeste. To je prilično, da kažemo, zdravo testo, koliko možemo reći. Evo ovde imamo neke namirnice, da. Znači imamo integralno pšenično brašno. Aha, dobro. Mogu da se prave i sa speltinim brašnom. Dobro. Mada eto ja tu isto ne smatram da je spelteno brašno mnogo zdravije od integralnog pšeničnog. Znači isto mislim da to nema neke suštinske razlike. Jasno. Prstohvat soli. Prašak za pecivo. Znači to mu dođe ceo jedan prašak za pecivo na ovu količinu? Jedna kašičica otprilike, znači to je onako ona manja kesica cijela. Dobro. To možemo da promešamo. Dobro, evo ja ću ti dati... Na početku te suve sastojke. I ono što je karakteristično za ovu vrstu testa, to je ono puter testo. Jeste, to sam baš htjela reći. Znači, obavezno dodajemo puter, ne margarin. Treba da ga iseckaš ili ne? Ne mora, mislim, može i da se isecka. Ja nekad i ne iseckam, a inače ono što ja kod kuće radim i što mogu i da preporučim kogod ima, u multipraktiku se ovo testo očas posla napravi. Znači to uopšte ne treba da bude rukama. Za putar testo kažu da je u stvari izuzetno bitno da ga što manje mesimo zato što se putar zagreva. Putar treba biti hladan, jest. Tako je, putar treba biti hladan, namirnice trebaju da budu hladne i ako je moguće činija u kojoj isto također radite da bude hladna. Jer ako ostavite ovo testo u principu da se zagreje u rernu, da se ispeče u rerni, testo bude kasnije jako tvrdo i masno. Jest. Da. To je jedan super savjet kada pripremate ovakve neke... Ja imam na blogu recimo recept za američku pitu sa jabukama gde mi se jedna, kako da kažem, čitateljka javila, kao nije ona bila zadovoljna, mislim, ona jedina nije bila zadovoljna, drugi su bili zadovoljni. Znači, ne voliš tebe što su nezadovoljni? Ne, ja sam je, mislim, pokušala sam je objasniti, jer ona je rekla da je previše, a to je bila ona američka baš pita gdje ide koliko brašna, toliko putera. I njoj je bilo užasno masno, ali ja pretpostavljam da taj puter nije bio dovoljno hladan, da nije u stvari procedura skroz ispoštovana, jer svi drugi koji su pravili su baš bili... Oduševljeni. I tu nemaš šta, kad puter staviš gdje god da ga staviš, pa moraš da budeš oduševljen. Osnovni sastojak za peciva. Znači, puter smo dodali i izmrvili i smeju ovako da se vide komadići. Jasno. I sad dodajemo ostale sastojke. Znači, dodajemo jedno jaje. Jedno jaje da sve to poveže i kasnije to u principu opet ide u frižider, je li tako, na neko vreme? Tako, da odstoji. Pa 30 minuta minimum trebalo bi. Da se prosto ohladi. Ali ako žurimo, je li možemo zamrzivač 5 minuta pa da nastavimo? Pa može, ali ja više volim. Ne volim i zamrzivača nekad bude i pretvrdo i onda opet se mora razraditi malo rukom, tako se zagreje. Na šta mi je fora, recimo, kad pravim velike galete, onda nakon što zamesim testo, ja ga napravim u disk. I onda ga stavim u zamrzivač na 5 minuta i onda ne moraš ništa da mesiš, nego ga samo oblikuješ i to je super fora. Odlična ideja, jeste. Pa nismo se dugo videli. I dodaje se med, znači umjesto šećera. Tako da je ovo testo prilično, zato ja i kažem prilično zdravo. Znači ima puter, ima integralno brašno, ima med. I sad umesimo testo, počnem varjačom, poslije ću morati naravno rukom. Ali kaže, multipraktiku se testo umesi očas posla. E sad, lepše je kad se ruku omesi, jer onda ostanu ti mrvice putera unutra, multipraktik sve sjedini skroz. Jasno. Ali kad ja češće pravo da kažem multipraktikom... Ma naravno, sve što možeš da... Ta mala razlika neka ne znači toliko. I sad ovo testo može malo da se oblikuje na pobrašnjenoj podlozi, a i ne mora, jer će ono da se stegne, tako je, u frižideru. Znači, samo da se ovako malo... A što se tiče ovog šećera, on ide, pretpostavljam, preko kruške da se karamelizuju. Da. Dobro, ovdje imamo nekih kilogram krušaka. Pa toliko treba, zato što one će pečenje malo da se smanje, onako skupe, pa i opuste i skupe, tako je, tako da za jedno 10 galeta koliko ovdje bude, kilogram krušaka... Je sasvim u redu. I koje kruške, ove su one kao malo, u stvari nisu toliko tvrde, ali pretpostavljam da trebaju da budu malo mekše kruške. Sve zavisi kako ko voli. Neko voli da se one i posle pečenja malo hrskaju, a neko voli da se skroz istope. Ali ako volite da se skroz istope, onda uzmete breskve. Pa dobro, ali zavisi od sezone. Od sezone do sezone, da. Znači, testo možemo da spremimo u frižider. Ovo može u frižider, a mi imamo već jedno gotovo testo koje je odležalo u frižideru nekih pola sata. Tako da, Milkice, ja sam ti spremio i ovo testo. Možemo da nastavimo u principu ceo recept. Jel ti treba brašno možda? Treba mi da operem ruke. Treba ti da opereš ruke. Ti izvoli, peri ruke. A jel hoćeš da ja pospem površinu brašnom kako bismo... Ne. Sada ću kruške da seckam. Sad kruške seckamo. Dobro. Ajde da vidimo. Dakle, ovdje imamo opranih kilogram krušaka. Imamo smeđ šećer i imamo jednu pomoranđu. Šta ćemo da radimo sa tim? Da vidimo. One se termički ne obrađuju pre nego što ih staviš na dole. Ne, one se samo malo izmariniraju. Dobro. Da malo puste sokove. I kruške se, znači one su oprane i ne ljušte se. Ne ljušte se, je li tako? Ne ljušte se, znači samo malo... Dobro, evo ja ću da uzmem još jednu dasku kako bih ti pomogao u svemu tome, pošto ima dosta krušaka. Znači, odstranimo im peteljku, odstranimo im ovaj donji deo. I seku se po dužini na kriške. Po dužini na kriške? Dobro. Da, koliko je to sad moguće, ali evo ovako. Aha, i to je to. Što će reći da u principu veličina kruške u ovom slučaju, to je dužina kruške, određuje i dužinu testa koji ćemo da uradimo. Je li tako? Dobro. A inače, mi ćemo sada praviti one galete koje, kažem, su za 2-3 zalogaja, ali generalno se to pravi u onim, kao, velike galete napraviš. Može i tako. E sad tu bih voljela i da naglasim razliku, pošto se poneko zbuni kad se kaže galete i pomisli na baklin kolač. E to! I to moram da naglasim, jer ja par puta kad sam ovo pravila, svi su očekivali ono, sad ću da donesem baklin kolač iz kalupa. I onda kao, pa kako nisu ti to galete? E pa kao, ovo su francuske galete, pa eto, čisto da se zna na što se misli. Ovo bi bile neke pitice, eto, možemo, mi bi tako rekli, verovatno. Tako je, jer u principu galete, Francuzi, galete, francuska reč, i Francuzi galete nazivaju svaki kolač ili pitu koji je okruglog oblika. Tako da, eto, da, to je to. A i to sam pročitao kod naše prijateljice Maje Babić na sajtu. Stvarno, pa kod moje drage Maje, da, to je najbolja drugarica. Tako je, objašnjavala je podrobno šta znače galete. Sam to propustila, inače stalno pravim njene recepte. Pogotovo kad mi treba i konkretna jela tu. Dobro. E, mislim da što se tiče krušaka, da je ovo sasvim dovoljno za to što mi treba da uradimo. Pardon. Ja ću malo da popravim kuhinju i možemo u principu da krenemo na drugi deo recepta, a to je da razvlačimo testo i da ga stavljamo. Samo da dodamo kruškama šta treba. Bravo. Znači, kruškama samo treba dodati deo smeđeg šećera. Znači, jedna otprilike polovina se doda sad kruškama, druga će biti za posipanje posle testa. Aha, dobro. I sok od pomoranđe, on nije obavezan, ali da šmek. A da, super šmek. Tako je. Stvarno. Sad sam na stolu presekla. Da. Što se tiče šećera, evo radimo sad sa integralnim brašnom, ali što se tiče tog šećera, jer bi to moglo da se zameni sa nekim, kad pričamo uslovno rečeno o zdravim varijantama, da se zameni sa nekim zaslađivačem, možda si pravila to nekada? Možda med preko, ne znam da li bi se... Pa med da, ali ne znam za to karamelisanje na kraju. Upravo to, da li bi se možda... Ovde da, mislim što se tiče ovog mariniranja sigurno može. Ali što se tiče... Da, neće imati lepu strukturu. Karamelisanja... Da. Neće imati onu hrskavu koricu lepo. Neće, da. Znači, zaboravite u stvari na zdrav recept što se tiče ovih galeta. Pravite na tradicionalan dobar način. Mislim, to je nešto zdravo, nezdravo. Pa šta, stavili smo zdrave kruške. Zdrave kruške, integralno brašno i dobro. Zdravo. Eto. Znači, taman dok ono testo stoji u frižideru, one se malo mariniraju, malo otpuste sokove i onda mogu da se ređaju. Dobro, imamo testo. Evo ga. Testo je prohlađeno. Odlično. I sad možemo da nastavimo da radimo recept. Radna površina se malo pospe brašnom. Može sad i, pa ili ovim belim, ali može i sa integralnim pšeničnim sa kojim smo i radili. Dobro. Testo ste steglo u frižideru. I još malo brašna od gore kako bismo mogli lakše da ga oblikujemo. E sad, ja testo odmah podelim na jufkice, da kažem, na loptice i onda svaku delim posle, odnosno posle razvijam svaku. Jasno. Znači, neću da isecam galete, nego... Koliko jufkica tu treba da ima? 10 do 12, sad možda... Meni se čini da je ovo možda malo manje testa nam ispalo, pa može i 8, recimo. Može i 8, ja mislim da je ovo dovoljno. Eto, tako, da. Evo ga. I imamo sada 8 jufkica i sada vidimo u stvari kako se prave. E sad, one su dosta osetljive, takvo je testo, tako da je bitna faza prenošenja na pleh. Evo ga, ja sam ti donao pleh. Treba će nam jedna onako špatula, da kažem. E, tako je. Znači, mora sa njom da se prenese. Jel' tako? Formirana galeta, ne još. Aha, dobro. Znači, ti je rastanjuješ na koliku debljinu? Pa otprilike 3 milimetra. 3 milimetra? Eto, ovako. I ona... Hoćeš sad? Pa, ja bi pre kad složim kruške. Aha, kad složiš kruške, dobro. Mislim, ova prva može i sad, recimo, ali dobro. Da. Da vidimo kako ćemo. Malo su veći. Slobodno i da se izlume, nije to uopšte. Pa tako je, to se neće vidjeti. To se ne vidi. Pogotovo kad se otope, onako, kad budu fine. Tako, jer je bitno da imamo dovoljno da te ivice preklopimo. Aha. I one treba da bude ovako rustične. Znači to što tako nije, što je neravno. Znači to je baš karakteristično. E, tako. I to je ta jedna galetica. Evo je. Znači, moram da probam. Ali moram da probam. Sloba mora da probam. Dakle, ajde radimo zajedno dve. Stavi malo brašna od gore, jel tako? I onda stavim i od gore, pretpostavljam, još malo brašna. Da se ne zalepi. Malo meni da dodaš brašna. Ovo realno, evo izvini, molim te. Ovo realno sve može i rukama, čak ne mora ni ovom... Pa čak ne mora, sve zavisi koliko je testo bilo u frižideru, koliko se stvrdnulo. Tako je, samo je bitno da što kraće u principu radite sa ovim testom. Tako je. I sad stavimo... I ovdje bih napomenula da ako koristimo drugo voće, možemo slobodno i druge začine. Znači ne mora biti vanila, tu sad malo maštu stavimo, ako su šljive možda može cimet. Možemo slobodno da se igramo sa ovim receptom. A testo sam koristila čak i za one poklopljene petice. A šta je to? Po ono kad se iseku u krug testo, filuje i preklopi onako na pola, zatvori, kako kažem, zatvorene petice. Milkice, je li ovo dobro? Jeste, odlično. O kakav sam majstor. Svaka čast, Slobo. Samo je važno, eto to, mislim da mogu, evo i rukom. Mada može i rukom zato što je zahvalno. Dobro. Pripazim kako, da kažem, nekad hoće da pukne, pa ipak. Jel da? Špatulom da... Dobro, čekaj, još jedno. Dakle, ostalo nam je da napravimo još 5 komada. Dragi naši prijatelji, galete su gotove, ovo ide sada u rernu na koliko? Ne zaboravi jedan korak. Jeste, ozbiljan korak. Znači, posućemo ih sa ovim preostalim smeđim šećerom. Aha. Koji će da se lepo karameliše tokom pečenja. Bravo, i super izgledaju. I super je u stvari za serviranje zato što su mnogo bolje, sad tek vidim, nego ona velika galeta. Da, a nisu toliko to što si ti rekao, nisu za jedan zalogaj, ali jesu za jednu osobu. Ali jesu za jednu osobu, uzmete ovo dovoljno. Da, koliko speku? Pa oko pola sata na 180 stepeni. 180 stepeni, pola sata. Dok ne porumene, zamirišu. Stavili smo sve u rernu, čekamo nekih pola sata i idemo odmah na namirnice za ove integralne galete sa kruškama. Milkica Crevar Sakač danas odlučila da priprema kao drugi recept kineske palačinke sa mladim lukom. E sad, ovo baš ide sa mladim lukom, jel tako? Ne može da se zameri recimo sa vlašcem. Pa može. Sa tim nekim mikrobiljem. Može, jel da? Pa može, može. Čak su mi neki ljudi koji su isprobavali, rekli su probali s mesom. S mesom? Da, ispalo super. I sa sirom da ispalo super. A, pa da, sigurno, zato što se ispeče sve. Nego što je to kao kineski recept, oni koriste puno taj mladi luk i tako... Jasno, jasno. Može da se igra sa sastojcima. Ali jako mi se sviđa ovaj recept zato što sadrži samo nekoliko sastojaka, a evo koji su sastojci u pitanju. Dakle, imamo ovde mladi luk, imamo ulje, imamo so, imamo brašno, imamo vodu. I to je sve. Ali je u stvari sama izrada ovog recepta onako prilično zanimljiva, a sada ćete vidjeti u nastavku emisije kako ide to sve. Prvo napravimo testo koje je jako jednostavno. Znači, ide brašno, ide so, to je otprilike kašičica soli i ide mlaka voda. Mlaka voda, znači izrazito je bitno da bude mlaka voda. Jeste, lakše se i umesi testo i bude posle rastegljivije. To je testo koje pomalo možda podsjeća na one naše razvučene pite. Aha, razvučene pite, dobro. Nije baš, ali da kažemo da je to... Znači, brašno, voda, so. To je to. Nema šta, nema jednostavnije. Krenemo ovako da mesim viljuškom. Aha. Jesi probala sa različitim vrstama brašna ili ono... Pa nisam rizikovala, jer to je, mislim, čak je bolje što više glutena da bi se bolje razvlačilo. Tako da ipak nisam baš sigurna bilo koje integralno brašno, ima manje glutena i mislim da ne bi baš lepo uspelo. E sad ovo treba dugo, mislim dugo, 3-4 minuta da se mesi, da bi postalo elastično. Dobro, da bi prosto pustilo taj svoj... Tako je, da taj gluten se aktivira. Gluten da se aktivira, tako je. I što se tiče vode, recimo i količina brašna, količina vode, sećaš? Oko 350 grama brašna, oko 180 ml vode. Ali to prosto kad se krene, ja bi sad ovdje dodala, ako možeš, malo vode. Znači oseti se prosto... Ne sme biti ni previše tvrdo, jer neće moći da se rastanjuje. Dobro, a recimo da se ovo sve radi rukama ili se ipak oklagija malo? Oklagija se. Ovo mora da se oklagija. Ovdje ću samo malo vode, neću previše da pokupi to brašno dole. Dobro. I sad je ostalo u principu da zamesimo to testo onako da bude prilično glatko i kasnije ga razvlačimo. Ostavimo ga malko da se odmori, pokriveno. Aha. Naprimjer nekom folijom ili tanjirom, čisto da se, pa mislim da će ovo biti u redu. Postalo je prilično glatko. Tako je. Dobro. Kada se baviš, pošto ima mnogo nas koji se recimo bavimo food fotografijom i ono što je uvek veliko pitanje, kojim objektivom radiš? Dakle, ne brand, nego u pitanju koja vrsta objektiva je najbolja za slikanje hrane? Pa sad to i zavisi kakve fotografije ko želi da radi. Znači, ko voli da onako scene, široke onako uglove, tu je dobra 35 mm, koji ja nemam, ali ću imati, i 50 mm koji je najbolji na svetu. On je standard. Univerzalni, tako je. On je stvarno dobar i sa njim može se postigne i onako lepa ona zamućena pozadina što mi food fotografi. Tako, što obožavamo. I ja jako volim svoj 100 mm makro objektiv. Aha, dobro. Makro, da. Samo što ne valja u stvari kod svega toga da su ti objektivi uglavnom mnogo skuplji nego sam fotoaparat. Jes, apsolutno. Ali rade posao. Dobro, samo da nađemo oklagiju. Evo je, oklagija je ovde. Dakle, jel hoćeš da prvo oklagijaš testo ili ćemo da krenemo u seckanje luka? Znači, luk se isecka na kolutiće, samo se ostave ovi beli delovi. Aha. Što ja inače ne volim, ja inače kad piše iskoristite zelene listove, seckam sve, jer me to nervira kao šta ću sad sa ovim. A ovo bacaš? Ali ovo može se iskoristiti da se pojede. Pa dobro, mislim, da, možda se iskoristiti da se pojede. Ovako na kolutiće se isecka. Aha, pazi, samo prste, molim te, samo lagano. Koji ti je omiljeni alat u kuhinji? Pa ne znam što da kažem, evo sad baš razmišljam. Oklagija. Oklagija? Pa ja bih rekao, s obzirom da danas radimo samo testa, znači od oklagije. Mada ima i nekih zanimljivih gadžeta koje tako mogu da se nađu veoma jeftino, a korisno su pa one silikonske, recimo, podloge na kojima se razvija test. Ono otkriće, ono... To je fenomenalno. Znaš u stvari šta je meni najbolje otkriće ikada? Pek papir. Jeste. Ma doviđenja prijetno. Tačka. Dakle, nema prljanja posuda. Ja ne znam kad sam te tepsije za izrerne prala. Kad si posljednji put uzela da namažeš ulje pa da staviš brašno kao da pečeš nešto? Da, apsolutno, jeste. Pek papir je jedan izum budućnosti. I super su oni strugači, znaš, one špahne kao za čišćenje stola. To isto volim. Jeste, jeste. Mislim, ne volim da imam previše tih sad alatki. Ima ono za razdvajanje žumanceta od belanceta. Imam sve to. Pa da, imam i ja, ali neko primjer ne koristim. Čak se sećam... Koristiš jednom i onda ostaviš kao ukras. Pa znam da sam kupila onaj brener kao za krem brule i to. To sam mislila da mi je neophodno u životu. Ja ću da umrem bez toga. Nikad ga u životu. Ja sam nedavno kad sam pravila krem brule, do tako ni jednom. Ja mislim da je 10 godina stajao. Ali dok ga nisam kupila... Imam i onaj, kako se zove, onaj gas i sve imam. Znači ništa. Kao bez toga ne mogu da... I svaki put kada otvorim fioku u fazonu sam, jao će eksplodira možda pošto je blizu. Ali da ga bacim, možda ga nikad nisam koristio. Ili sili, naravno, kalup, pa to uvek moram kupiti novi kalup. Kalupa imaš koliko hoćeš, jer znaš, kao ne možeš, kao sad moraš da imaš i 18, i 20, i 22, i 24, i 26, i 30. Da, koristim dva možda. Tako je. A imam i onaj što se skuplja i širi. Taj nije loš, to je. Jeste, i nikad ga nisam koristio, isto. Jer mi se razdvaja. Razumeš? Dobro, otišli smo u nekom potpuno drugom pravcu, vraćamo se na recept, dragi ljudi. Dakle, isekli smo luk. Evo, ja mogu da nastavim da seckam luk ako hoćeš, a ti možeš da se baviš testom. Ajde, da podelimo posao, da ne brbljam za bez veze. Tako. Dobro, ceo ovaj luk, jel tako hoćeš? Mislim, bez ovih belih delova. Bez belih delova. Dobro. Sve na sitno. Dobro. Da, na sitno, bolje na sitno, jer on posle malo izviruje kroz testo, što je sasvim u redu, ali malo otežava, da kažem, oklagijanje. Da. Isto štaubujemo. Podelimo testo na 4 dela. Što znači da će to biti 4 palačinke. 4, ali one se seku na te trouglići i tako služe. ima tu zalogajčića onako. Mada jedna tura kod mene ode očas posla. Očas posla? Da. Koliko možda naraniš ljudi sa tom jednom turom, sa ovom količinom? Da, naranim sa jednom turom. Pa baš da se najedu dvoje. Zato što su preukusne. Jesu, stvarno su zarazne i još umaču se u soja sos. Nekako baš idu. Super su kao deo posluženja za neke rođendane, proslave. Da. Što znači da su izdašne u principu, lako i brzo se prave, a jednostavne su. Jeste. Jednostavne su i to je ono što je nekako najviše volim te. Znaš, nekad sam se ložio na te kao čije i to te stvari, a sada samo mi daj domaćinski. Samo nešto što je jednostavno, što stvarno možemo svi da napravimo kod kuće. Ovo stvarno možemo svi. Ovo stvarno, jeste. Ovdje postoji sad poseban proces, da. To je ono što je bitno. Znači, rastanjemo što više, možda možeš malo rukom, ali ne treba u ovoj fazi previše. Dobro. I premažemo uljem. Premažemo uljem. Evo, izvoli ulje, izvoli ovo. Pretpostavljam da to sa četkicom radiš. Tako je. Da i rukama kod kuće, što je. Mada volim ove silikonske četkice, zgodne su. Ajde još malo. Dobro, i nakon što se tiče ulja, tu možeš da koristiš? Mislim, može maslinovo, može bilo koje. A može i suncokretovo na kraju krajeva. Može i suncokretovo, tako je. Da, može staviti. I ona se sada pospe sa mladim lukom po cijeloj površini. Dobro. A vidiš, ja sad zamišljam meso tu, pošto sam mesožder, i to stvarno sa mesom može da... To mi je jedna vaš draga pratiteljka javila, kaže da su super. A šta radimo sada? Sad uvijamo kao palačinku. Dobro. Vidiš? Dobro. A onda ovo uvijemo kao pužića. I to je u principu... I sad ovo ponovo rastanjujemo. Dobro, u stvari da bi se... Mislim, brzo to ide, ali taj luk i to ulje se nekako kao slojevi. Ali vrlo je zanimljivo zato što ti sad u principu implementiraš u stvari mladi luk u testo. I ovo što, na primjer, tokom oklagijanja izviri, to nema nikakve... Nema nikakve veze. Ništa, to ne smeta. Da. Pa super fora. Tako da mi sada ovu prvu već možemo peći, a obično se naprave sve četiri, razdvoje se, ne znam, pek papirom. I onda se peku. Ali, kažem, možemo dok... Dobro. Evo, ja ću polako da zagrevam već ovaj... sad tu čak može i na suvom tiganju. Na suvom nećeš više da... Pa da, zato što si stavila ulje u... Nema potrebe, one onako kao tortilje se peku. Bravo. Da. Što sam ja mislio u stvari... To je zato palačinka. Bravo. Ma super je fora. Stvarno je super fora. To je u stvari prva. Mogu reći da je testo odlično ispalo, baš sam zadovoljna. Stvarno. Da stavimo ovako na suvo, jel? Ali malo se zagreje. Malo da se zagreje. Ostavit ćemo malo da se zagreje, a mi ćemo za to vreme da pripremamo i drugu. Reci mi šta su ti najčitaniji recepti na blogu? Torte, to su nekako uvek najpopularnije. Dobro. Hlebovi, ali recimo ovo je jedan od popularnijih. Baron torta mi je apsolutno najčitaniji. Koja je, Baron? Da. Jaka, čokoladna, dobra, fenomenalna. Godinama je... Ja je obožavam, ali ne možeš puno da pojedeš, to je muka. Ja ju nisam pravila baš dugo, ali svi ju prave i stalno mi šalju slike te torte. Da. I ona može super da se ukrašava kasnije, što je super. Jeste. Moja draga koleginica isto koja je kod tebe gostovala, Tanja. Tanja ju često pravi. Tanja je kraljica Baron torte. Jeste, i ona je u stvari... Mislim, kako kažem, od mene i Maje Babić dobila recept i stalno nam, uvijek nas spomene. Divna jedna osoba, stvarno, i njene torte su... I biće joj drago što je spominješ. A ja i ona imamo neki dogovor, nismo se upoznali, ali imamo dogovor da jednom fotkam njene torte. Dobro, to će onda biti bom. Sad, ovo se zagrejalo, ja ću polako da stavim ovu palačinku ovde unutra da se lepo ispeče. I ona se oko 2-3 minuta sa svake strane peče. 2-3 minuta sa svake strane. Dobro. Dok ti u stvari premazuješ to sa uljem, ja ću da ti pomažem malo i sa ovim mladim lukom i da polako završavamo i ovaj recept. Vidjet ćete na samom kraju emisije kako smo mi to njega sve lepo dekorisali, kako smo uradili, a mislim i da su galete skoro pa gotove. Čekaj, vidim šta se dešava s galetama. Super, sjajne su. Gotovo je sve. Idemo odmah na namirnice za ovaj drugi recept i idemo da vidimo šta smo sve uradili. Integralne galete sa kruškama su prvo jelo koje smo pripremali i odmah potom smo pripremali i kineske palačinke sa mladim lukom koje smo servirali sa soja sosom i sa pavlakom. Pa, ko šta voli, vi se poslužite. Milkica Crevar Sakač je bila današnja gošća emisije Gastro Maestro i za sam kraj. Sem što želim prvo da ti se zahvalim i hvala ti na društvu, posle recimo 2 godine nismo se toliko videli. Znam da ima nekih novih, lepih stvari u tvom životu. Nešto nas očekuje, tvoje verne pratioce. A šta je to? Pa radim na kuvaru kordunaških recepata. Dobro. To mi je ideja i već neko vreme radim na tomu, malo ide sporije. Dobro. Ali planiram da objedinim sve recepte, ne samo one baš jako tradicionalne, već one na kojima sam ja odrasla. Šta god to bilo. Dobro. I recimo 3 recepta koja su iz tog kuvara, nazivi? Prežgana juva. Dobro. Keksi na mašinu. Dobro. Oni čuveni. Sećam se. Pa to svi znaju. I treći? I treće, recimo slatka pita sa sirom. Sa viječe sa sirom. Slatka. Svaka ti čast. Ja jedva čekam. Kad nas očekuje to? Pa do godine, ja se nadam. Do godine. Hvala ti puno što si bila moja današnja gošća. Hvala ti što si bio tako super domaćin. Hvala još jednom. Hvala i vama što ste nas pratili i danas. Vidimo se i sutra. Prijatno doviđenja.